Hvala lijepo, sve vas srdačno pozdravljam i evo dan moći nego što će Hrvatski sabor po prvi put raspravljati o zakonu o osobnoj asistenciji. Želim s vama, ali i sa cjelokupnom zainteresiranom javnošću još jedan put podsjetiti koliko je ovo važan iskorak u osiguravanju dakle, prava osoba s invaliditetom i što napokon stvaramo zakonski okvir po prvi put dakle, za korištenje usluge osobnog asistenta. Od 2006. godine, otkako se dakle, usluga osobne asistencije pilotira, provodi uz različite oblike financiranja u posljednjih nekoliko godina kroz Europski socijalni fond, mi smo napokon dakle, sazreli da kao društvo donesemo i zakonski okvir, odnosno zakon o osobnoj asistenciji. Danas kroz projektno financiranje putem europskih sredstava pravo na uslugu osobne asistencije koji su izboreni putem prijava na javne pozive i natječaje 173 udruge koje su bile pružatelji usluge. Uslugu osobne asistencije koristi nešto više od 4000 korisnika, dakle osoba s invaliditetom. Naš cilj je, dakle, kroz ovako predložen zakon, da to pravo u Republici Hrvatskoj, nemogućnost, ne kao mogućnost i projektno financiran projekt, nego kao zakonsko pravo ima, dakle, minimalno 14.100 korisnika. Na taj način, dakle, zaista podižemo razinu i kvalitetu uključivanja u život zajednice osoba s invaliditetom koji to zaista i potrebno. Do sad, na godišnjoj razini, se kroz Europski socijalni fond i lutrijska sredstva za uslugu osobne asistencije izdvajalo nešto manje od 150 milijuna kuna, točnije u eurima 19,8 milijuna eura, a na godišnjoj razini mi očekujemo dakle, da sa povećanjem broja korisnika i povećanjem broja sati taj iznos bude alociran u državnom proračunu sa minimalno 156 milijuna eura. Dakle, 150 milijuna kuna, mi tu razinu dižemo na 156 dakle, milijuna eura. Ono što je bilo pitanje ovih dana jest cijena usluge osobne asistencije i ona se do sad kroz projektno financiranje plaćala 54 kune. A kroz ovako predložen zakon želimo da ta satnica koju će pružatelji isporučivati dakle, račun državi, vladi, odnosno ministarstvu, bude 11 eura ili točno 82,5 kuna. Na taj način mi cijenu satnice usluge osobne asistencije dižemo za više od 50% kako bi upravo pružatelji mogli povećati plaće i osigurati konkurentnost ovog zanimanja osobnog asistenta na tržištu rada. Ono što definitivno jest činjenica da je ovaj zakon dugo iščekivan i da je on nastao u suradnji dakle, sa zainteresiranom zajednicom, dakle Savezom udruga osoba s invaliditetom, predstavnicima korisničke skupine i da zajedno sa ministarstvom smo mi napokon doživjeli to da od 2006. stvorimo jasan zakonski okvir gdje više nema nazad, nema manjih ili užih prava, nego sasvim sigurno većih i više. U tom smislu jedino što je privuklo pozornost dakle, i javnosti i medija jest reguliranje statusa korištenja usluge osobne asistencije zajedno sa statusom roditelj-njegovatelj. Danas u Republici Hrvatskoj postoji nešto manje od 6000 roditelja njegovatelja i njegovatelja, dakle to je zajednička skupina, i u ovom projektnom financiranju uslugu osobne asistencije koristilo je samo njih 570. Mi ovako predloženim zakonom omogućavamo dakle, da se također koristi usluga osobne asistencije onim korisnicima čiji roditelji imaju status roditelja njegovatelja za minimalno 1000 takvih korisnika,
a do drugog čitanja sa dodatnim pojašnjenjem i odredbi zakona i dopunama zakona koje smo dogovorili upravo sa predstavnicima i roditelja njegovatelja i udruga osoba s invaliditetom, želimo da taj obuhvat od ovih 6000, dakle roditelja njegovatelja, bude najmanje 2000 koji će imati pravo njihova djeca na uslugu osobnog asistenta.